Ljudsko telo je misterija i mnoge stvari niko ne može da predvidi. Mnoge su ipak predvidive, ali potrebno je mnogo znanja i iskustva. Kroz dosadašnje emisije profesor Duško Ilić i tim PROFEX Akademije zdravog života pokazali su da to mogu. O mnogim temama profesor Duško Ilić rekao je činjenice koje se retko čuju, a ove emisije ostaju jedina televizijska škola zdravog života. Profesor, evo nas u još jednoj emisiji Predvideti nepredvidivo i idemo s terena na teren. Bili smo u nekom trenutku na mom terenu, gojaznost, bili smo na negde našem zajedničkom terenu, terenu ishrane. Eto nas sad u svetu sporta, to je ono što je nekako vama čini se prioritet, ali hajde da krenemo iz početka. Ako pričamo o sportu, u sljedećoj emisiji pričat ćemo o profesionalnom sportu, ali profesionalni sportisti često postanu mnogo ranije. Tu ima naravno mnogo prostora i za greške i za ispravne postupke, ukoliko se opredelimo da dete pre toga počnemo na dijagnostiku, dakle sport i deca, i ja bih krenuo jednim filozofskim pitanjima. To je, ako kažemo da je sport takmičenje, ima li razloga da se deca takmiče i postoji li onda zapravo dečiji sport? Ili se deca samo igraju? Ma čujte, onaj deo mi smo ga jednom prilikom već pomenuli, a tiče se hleba i igara. S jedne strane stvaranje uslova da nešto bude dovoljno senzacionalno i kvalitetno u pokretima od gladijatora pa do ovog današnjeg perioda, kad mnoge i danas zovemo gladijatorima, je zaista jedan dug period i u tom periodu, kako kažu u žargonu statističari i ekonomisti, a onda na posledku i u našoj oblasti, od onog dela koji kaže da kvantitet daje kvalitet, moglo bi se reći da i u sportu je jedna jako surova priča, da uvek iz tog takozvanog amaterskog sporta ili pokušaja da na jedan kvalitetan način izvodimo mnoge sportove u periodu od reda veličine 7. pa do 11. godine, pa posle toga od 11. do 15. mi zapravo jako puno sazrimo u tome čime ćemo se eto u sportu baviti. A zapravo nije poenta u tome u čime ćemo se u sportu baviti, nego čime ćemo se životno baviti, a da nam pri tome sport pomogne. Mi jesmo promenili razne zdravstvene teme, sportske teme, međutim mi svaki put, kako kažu u srpskom žargonu, zaginemo u nekoj novoj kafani. Pa smo danas ponovno ovde u U-Biznis centru u Aleksandrija restoranu, naprosto jednom od mase restorana koji su stecište između ostalog i sportista. Pa s tim u vezi praktično doći u situaciju samo životno navići decu da sa svojim mamom i tatom, a onda sa svojim klubom borave u klubovima kao što se, pardon, u restoranima kao što se to meni događalo kao klincu koji je igrao fudbal, je zapravo nešto što u velikoj meri socijalizuje atmosferu na posledku bavljenja sportom. I znate, kada klinci izgube jednu utakmicu, ako već pričamo o pobedništvu, oni ako su odvedeni u neki kafić ili restoran da bi popili sok, eventualno pojeli nešto sitno, ispričali se o svemu, pa i o onim nemilim detaljima koji su pripadali tom danu u kome su izgubili. Nije to tako strašno. Uče da prihvate poraz. Jeste, drugim rečima, kao što je, ajmo da kažemo, sport sam po sebi važan da neko izrasta, vrlo je važno da izrasta kroz jednu priču i kroz jednu životnu priču, a tu životnu priču moraju da obezbede oni koji se ni manje ni više zovu profesionalni treneri ili treneri koji se po bilo kom aspektu bave u svome selu ili negde drugo u gradu unutar raznoraznih klubova, željom da decu prevashodno osposobe čitavim nizom pokreta, da ti pokreti budu u službi njihovog mentalnog statusa i sociološkog prevashodno razvoja, a tek onda u budućnosti, ako se iz nekih izvora iscrpi jedan perfekcionizam kojeg tek poneko ima, pa to je sjajno i tako dete će moći i do kraja iz tog nekog, nazovite rekreativnog i nazovite amaterskog angažmana, da pređe u profesionalni. Profesor Duško Ilić spada u red domaćih stručnjaka svetskog glasa. Njegovo znanje svakodnevno se pretvara u praksu u PROFEX Akademiji zdravog života. Od onih koji bi da poprave svoj izgled, preko onih koji žele da unaprede svoje zdravlje ili se reše telesnih deformiteta, do naših vrhunskih sportista koji se ovde pripremaju za svetske medalje. Slavica Vujović majka je Danila i Nikole. Pre nego što ih je dovela u PROFEX, pokušala je u mnogim školicama sporta. Pa mislim da to nije bilo dovoljno, nije bilo dovoljno pažnje usmereno na njih. Grupe su bile ogromne i veliki broj dece u jednoj grupi i nismo mogli da rešimo probleme koje su oni imali. Znači, prvenstveno došlo je, iako su trenirali do povijanja kičme, znači problemi sa stopalima, način ishrane savremene, kao i stil života, većinu dece dovede do toga. A ovdje smo, znači, 100% rešili te probleme. Zadovoljan sam trenerima, zato što zabavni su, a i puno radimo zajedno, ističemo iskustvo. Zadovoljni sam svojim radom, sa njima. Moguće je da radimo i da pričamo isto vrijeme i to je sve zabavno. Tim je odličan, oni vežbaju sa osmehom na licu, zadovoljni su i žele da dolaze ponovo. I moj mlađi sin je izrazio želju da će u budućnosti postati doktor za fizičku kulturu kao doktor Ilić. Nisam razmišljao o tome da budem profesionalni sportista i nemam nekog uzora posebno. Mihajlo Stepanović redovno dolazi u PROFEX Akademiju, ali ne zbog sebe, nego zbog Nađe. Nađa je ona mala mršavica, tu je negde ona vozi bicikl. Ona je prezadovoljna, mislim, ona voli da dođe ovde, sviđa se odnos prema trenerima, uopšte cela atmosfera ovde. Nemamo neke ideje da nešto dete se profesionalno bavi sportom, ali eto, bili smo u mogućnosti da je obezbedimo da može da poboljša svoje stanje psihofizičko i ispravi možda neke potencijalne deformitete koje su uočeni ovde. Pomenuli ste socijalizaciju, pomenuli ste sportske klubove. Osim klubova, deca nam idu i u školice sporta, imaju priliku da se time bave na različitim mestima i ono što se postavlja kao pitanje, mi smo tu temu već otvarali, ali ne moramo da pričamo sada o organizovanom pristupu države, o tome koliko je časova fizičkog vaspitanja i sl. Ali hajde da pričamo o tome postoje li greške, postoje li propusti države u kontroli upravo tih mesta gde nam deca idu posle škole, u razne sportske klubove ili u školice sporta. Ima li tu propusta? Znate kako? Evo ja radim na Fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja i unutar tog fakulteta u zadnjih skoro 10 godina, po mojoj proceni, postavljene su raznorazne školice i škole koje pripadaju pojedinačnim sportovima i to je sjajno. Gore de facto rade najprofesionalniji treneri pod nadzorom naših profesora, baš koji su naprosto pozvani da o tome najkvalitetnije pričaju i najkvalitetnije jeste. Međutim, radi se o nečem drugom, da kao što je i naša institucija, tako su i mnoge druge institucije u gradu Beogradu, onda šire u Srbiji, prepuštene još jedan vremenski period sebi samima. Država de facto ima mnogo prečih obaveza u ovom momentu, mora da vas postavi mnoge izvore do tog nivoa da u jednom trenutku dođe i sport na red, da se po nekom automatizmu kvalitetno u nekim minimalnim dozama finansira. To za sada nije tako i onda ljudi pribegavaju, ajme da kažemo, svojim privatnim školama, naravno obezbeđujući takozvana privatna uglavnom znanja i umenja. Pa na tu temu postoji nekoliko školica, one same po sebi obezbeđuju uslove da deca ovladavaju različitim rekvizitima, da deca ovladavaju različitim grupama i strukturama pokreta, da deca mogu da interaguju između sebe i stvaraju uslove, pogotovo prostorne orijentacije, a onda jednim delom i vremenske. Doći u situaciju na taj način, samo ih navikavati, mi time ne pobeđujemo puno elemenata, ali bar na neki način prenebregavamo činjenicu da se deca, pričali smo o tome, hrane na jedan sasvim drugi način i od onog bivšeg perioda, koji je podrazumevao samo od onih kultnih filmova Drug Tito i ja, pa nadalje, koji su pričali na temu da uvek u celom društvu dečijem od 20-30 dece samo je jedno trapavo. Danas se priča promenila u tom smeru. S jedne strane, način življenja je mnogo tome doprineo i onda bar da u tom smislu deca ovladaju nekim strukturama kretnih zadataka i stvore uslove da mogu da savladaju odgovarajuće s jedne strane pokrete, a s druge strane da imaju odgovarajući stepen manipulativnih kretnji sa rekvizitima. Da li su to palice, da li su to penjanje na merdevinama, da li su to neki ambijenti vezani za loptu. Doći u situaciju na takav način, tretirati školicu kao zamenu za ono bivši period od pre 40-30 godina, boravak na selu u trajanju od 2 meseca, pogotovo gradske dece, je nešto što de facto samo pomaže. Ali ozbiljno strukturiranje kretnih zadataka da iz te grupe možete u budućnosti očekivati da je neko stvorio dovoljno kvalitetnih znanja, da može nadalje da nastavi da se bavi dvama sportovima, čak nesrodnim sportovima, je nešto što bi trebao da bude jedan od ciljeva školica. A s druge strane, ono što je za nas jako važno, ako takve školice postoje, one trebaju da imaju svoj deo ambijenta koji pripada otvorenim prostorima sa jedne strane i onom drugom koji je u zatvorenom, kako bi se mogli svi aspekti zdravstveni ispoštovati kad je u pitanju uticaj raznim kretnim ili svim drugim, primjer radi nutritivnim i ostalim sredstvima, da bi se dete pravilno razvijalo, a ne da dođemo u situaciju da im dajemo samo odgovarajuća parcijalna znanja, posle kojih deca i dalje imaju čitav niz deficita. Da li te školice mogu da budu dovoljno dobro rešenje? Svakako da je bolje sa njima nego bez njih, ali da li briga roditelja može i sme da se završi samo na tome da uplati 2, 3, 5, koliko već hiljada dinara i da dete 3 puta nedeljno odveze, a da sve ostalo vreme dete bude uz računar kod kuće? Taj deo je samo, ajmo da kažemo, pitanje jednim delom nameće i odgovor de facto nije dovoljno. Pogotovo u mlađem školskom uzrastu kad deca borave u školi između 3 i 3,5 sata. Doći u situaciju da ista posle završenih školskih obaveza nastave nadalje, da se negde vrlo kvalitetno bave nekim jasnim sportom u nekom od primjer radi saveza, pogotovo onim koji su za to zaduženi. Primjer radi većina njih zbog mogućnosti i izvodljivosti, pričali smo o tome, odlaze na plivanje, ali odlazak dece kontinuirano u školice fudbala, takva jedna postoji na Fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja, trebalo bi bar da ih ima jedno, iz mog ugla gledano, 100-ak u gradu Beogradu, a kamoli u Srbiji, praktično je nešto što bi u velikoj meri stvorilo uslove za povećavanje agilnosti kod dece. S druge strane, neki od sportova, konkretno košarka je ipak jedan od naših najtrofejnijih sportova, se u ovom trenutku kudi kamo ponajviše i održala na tu temu kad su u pitanju škole košarke. Poznavajući mnoge moje izuzetne kvalitetne studente, mogao bih da kažem mnogo toga lepog, da su praktično u košarci deca ponajviše profitirala. Ali ako to činite sa decom koja su prilično niska u fazi akceleracije razvoja, vi ga odvedete na košarku i ono kao takvo ne uspeva elementarno da se uklopi u tu sredinu, to je već veliki problem. Ako obezbeđujete jednom detetu da kao centar u košarkaškoj igri, samo zato što je jako glomazno ili gojazno, u jednom trenutku to izvodi normalno u nekih 5, 6, 7, 8 minuta igre, a ceo ostali deo, period igre, je praktično nemobilno. S druge strane, čak ga takav sport dovoljno deformiše, u velikoj meri može da napravi problem detetu i da praktično efekat sportske prakse ne bude pozitivan. već negativan, vi praktično stvarate uslove da dođe do nekih ružnih promjena. Treća u nizu, deca koja su relativno mršava, ne mogu da održe kategoriju pravih, u žargonu rečeno, nogu, već ona odlaze u X poziciju nogu, a vi mu nadomeštate ulogu da on bude sve vreme play u košarkaškoj igri. A za play je baš nameštanje pozicije X pozicije za jedan kratak period zbog promene pravca najvažniji. I naglašavanje X pozicije iz dana u dan, u jednom trenutku pravi velike deformacije u kome dete nema elementarne norme kvalitetnog slivenog kretanja, elementarnog trčanja zbog, ajmo da kažemo, deformisane zglobova kolena. I vi na taj način stvarate negativne efekte sporta za decu koja bi iz mase razloga, pa ako ni po čemu, ona po svojoj želji baš želela da borave i opstanu u tom sportu, ona to nisu kadra zbog svojih fizičkih barijera. I ne mogu onda da dođu do tih vrhunskih rezultata. Apsolutno. A kad govorimo o vrhunskim rezultatima, imamo onu drugu grupu roditelja koja od svoje dece želi da budu ili poznati košarkaši, to je posebno bilo izraženo 90-ih godina, ili danas prirodno je svi roditelji žele da im deca budu Novak Đoković, da budu vrhunski teniseri, da budu vrhunski sportisti, da uspeju i prilično su spremni da drže svoju decu pod stalnim pritiskom da uspeju. Da li je to dobro? Koliko je opasna ta rana usmerenost prema vrhunskim rezultatima u sportu? S jedne strane, rana usmerenost, ako bismo pričali o nekoj 5., 6., 7., 8. godini života, nije tako loše da se izgrade neke navike vezane samo za neku svoju dnevnu higijenu življenja, za jednu kvalitetnu organizaciju dnevnu, za stvaranje uslova da devojčice u svojih 12, 13, 14 godina života ne budu devojčice sa neurednim sobama i sa nemogućnošću da na jedan kvalitetan način započnu svoj dan ili ga završe sa pranjem zuba. Znači, to su neke banalnosti. To se, primjera radi, u teniskom sportu ili nekom drugom kolektivnom sportu, odbojci, košarci, u velikoj meri, da kažemo, poštuje. Stvaranje uslova da roditelj pošto poto traži od deteta posle 2 do 3, eventualno 4 godine kontinuiranog ulaganja, reći ću vam to iz ugla teniskog sporta, oni nemaju ni jednu drugu, većina njih, aspiraciju da sve ono što je do sada uloženo u jednom trenutku bi trebalo nekome i da se isplati. Naravno, oni koji su dovoljno nose neke kategorije jasnog obrazovanja će biti dovoljno strpljivi i osluškivati sve one ocene, procene koje im daju eksperti i ne dozvoliti sebi da budu u kandžama takvih želja koje su same po sebi ekstremne. Samo iz ugla, ako se gleda da na 100.000 dece samo je nekolicina na prste jedne ruke su kadri da u jednom sportu opstanu kao vrhunski, što je iz ugla uzorka i onog što je na posledku kvalitet u nekoj poznoj dobi sportskoj između 20 i 25 godina života, zaista jedna, da kažemo, mali promil. U tom smislu vrlo je važno nešto drugo, da se sport mora tretirati kao sredstvo za disciplinu življenja, kao sredstvo za upornost i kao sredstvo kojim se mora prepoznati da kada čovek nije uspeo u nekom svom životnom aktu, mora da zna sve elemente, da ih prvo prepozna, a onda da im da nova krila i da stvara uslove pobede, ali pobede dobijene u cilju da svi prethodni porazi u jednom trenutku ne budu neki segment njegovog razočarenja, nego segment dokaza da se u nekim životnim elementima čovek može osposobiti i sve pobediti. To bi iz mog ugla značilo da jedno žensko dete, što je, evo, sugestija i mnogih tenisera, što muškaraca, što žena, samo da bi opstalo u teniskom sportu, to je jedna zaista rigidna stvar da opstanete i jedna velika frustracija, puna raznih bolnih stanja i za roditelje i za žensko dete. Pa s tim u vezi ja lično iz mog ugla retko bih se usudio da na tu temu i kao roditelj, a onda i kao neko ko bi slobodno mogao da sugerisao da neko svoje dete vodi na tenis kad je u pitanju žensko dete. Naravno, to je samo sugestija shodno svim tim nekim ulaganjima, dok s druge strane vrlo važan element u celoj toj priči da pobedništvo bude u poznavanju 5 jezika iz kojih će neko sutra doći u situaciju da formira neke životne elemente. Ljudi koji su u jezicima ne bave se jezicima samo, već čitavim nizom profitabilnih poslova. S druge strane, dolazak u situaciju da danas vidite, bar je u moje doba to bilo tako, onaj ko je nosio visok stepen agilnosti i sposobnosti koja je pripadala agilnosti, da li u košarci ili u fudbalu, i razvijao te sposobnosti, u jednom trenutku bio je visoko mobilan, visoko senzitivan, visoko adaptivan na prodavanje elektronskih kablova, evo samo u Srbiji, optičkih kablova, pardon, ja poznajem i takve. Pa na tu temu vrlo je važno da sport treba da posluži kao jednim delom rigidno sredstvo koje će obezbediti uslove da neko ogrezne i u gubicima samo zato da u jednom trenutku stremi ka uspehu, i obrnuto da bude sredstvo koje će nam obezbediti ne da bude rigidno, već obrnuto, da nam bude blagotvorno, da nam prija iz dana u dan, iz ugla otpuštanja naših elementarnih ventila, jer jako puno sedimo, i obezbedimo sebi neki elementarni životni relaks i stvorimo sebi neku elementarnu dozu dnevnog mira koja će nam obezbediti uslove za koncentraciju, obezbediti uslove za nove kreacije, obezbediti uslove za emocije, a onda sve ostalo. Dakle, sa sportom smo i zadovoljniji i uspešniji. Verovatno nam sve bolje ide. Sad, pomenuli ste i to da nije lako uspeti u profesionalnom sportu. Kažu neki podaci da svega 10% dece koja počne da se bave nekim sportom ostane u tom sportu, a verovatno o tim procentima onih koji zaista uspeju, koji dođu do nekog vrhunskog uspeha, da su ti procenti još manji. Na dobar deo ovoga što vas sada pitam ste vi zapravo već odgovorili, ali ja želim i da vas pitam to, a to je kako da ne pogrešimo. Kako izgleda dijagnostika? Postoji li dijagnostika? Postoji li način da nam vi kažete ili da bilo ko kaže roditeljima nemojte, ili nemojte tako, ili uradite ovako? Pa tu je vrlo važan segment ovaj o kojem smo na početku pričali. Znate, u svakom domenu koji se tiče istraživanja iz različitih oblasti, danas popodne ne možemo pričati o bilo kakvoj novoj inicijaciji problema vezanoj za neke zarazne bolesti, a da s jedne strane ne dođete u situaciju da se obratite lekarima iz datih oblasti, dok s druge strane da se obratite, primjer radi, tehnolozima iz domena bilja ili mesa ili tome slično. Danas mnoge takozvane sportske ili vežbovne institucije naravno ne posjeduju niti lekara, tek poneko, a onda s druge strane ne posjeduju čitav niz nekih dijagnostičkih celina koje de facto moraju da posjeduju, da bi mogli na jedan vrlo jasan, kvantifikovan način da prvo s jedne strane vode individuu ili grupu, a s druge strane da imaju jedan vrlo etičan feedback prema istima i nijednog trenutka da ne budu nemi nad nekim nezadovoljstvima, nad nekim povredama, nad nekim promenama koje se pogotovo kod dece događaju i koje su same po sebi vrlo osobene, a na njih isti nisu kadri da daju jasne odgovore. Pa na tu temu u sistemu sporta u Srbiji nema jasne institucionalizovane kontrole. A to nam je jako važno da bi nam baza bila jako moćna i kvalitetna. Koja baza? Pa sportska baza. Kad je u pitanju PROFEX, u tom smeru mi smo već pričali, prosto je izlišno pričati, ali je važno. Mi smo na jedan drugi način organizovani, ne više toliko moderan, ne na način koji podrazumeva svetske uzuse, nego na jedan preozbiljan način koji podrazumeva sve elemente dijagnostike, a onda sve elemente interpretacije svih aktuelnih nedostataka, odakle oni dolaze, zašto odgovarajuća deca nisu u međuvremenu razvila grudni koš, zbog čega su pojedina deca u ranoj dobi dobila O poziciju nogu, zbog čega smo došli u situaciju da i pored odgovarajućih nutritivnih procedura pojedina deca ne napreduju u datim uslovima i tako dalje, tako dalje. Sve iz jednog prostog razloga da biste u jednom trenutku mogli da stvarate odgovarajući sadržaj, da kažemo, tretmana koji bi obezbedili da se isti, da se promene i dovedu u kvalitetan nivo i ista mogu posle odgovarajućeg vremena da stvore sebi ambijent i plato za čak bavljenje vrhunskim sportom. Pa s tim u vezi mi smo institucija sa 2 olimpijske medalje, sa 16 prvih svetskih mesta iz različitih oblasti, doći u situaciju da to poželimo svakoj drugoj instituciji. Nama je to jako važno, jer onaj deo koji podrazumeva komunikaciju između pojedinih institucija je taj koji zapravo pobeđuje. Svi oblici zaziranja, svi oblici nemogućnosti jedne, da kažemo, kvalitetne, interaktivne, da kažemo, interaktivnog sadržaja komunikacije koja će nam prevashodno podrazumevati da govorimo istim jezikom je nešto što je jako važno, a ne da se svodimo na nivo samoga uzorka koji ili će uspeti ili neće uspeti. Tako se to događa u mnogim sportovima. Na nivou školskog sporta, na nivou sporta mladih, mi bi trebali da imamo čitav niz takmičarskih sadržaja. Mi iste ne posjedujemo ili u vrlo maloj meri. Mnogi sportovi su zamrli, tek po neki opstaje, shodno nadahnuću pojedinih profesora sporta i fizičkog vaspitanja. Dakle, to je jedan segment. A onaj drugi segment koji se odnosi na same saveze i njihovu mogućnost da na jedan vrlo vrhunski način imaju bar 2 dobra dijagnostičara na nivou celog saveza, ako ne 3, 4 ili 5 vrhunskih dijagnostičara, da isti budu i polažu račune Fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja, a onda da ih polažu i samoj Vladi Republike Srbije je nešto što je jako važno. Iz kog razloga? Dobit ćemo u startu uzorak koji nijednog trenutka neće biti nezdrav. Dobit ćemo uzorak koji po svojim morfološkim karakteristikama, dakle telesnim, razvija se kao što je to se razvijao 60-ih, 70-ih godina prošloga veka. Jeste, ja evo kao rođen 65. odigrao sam jedan fudbal sinoć i bilo je ponovo jako dobro, a igrao sam ga sa 25-godišnjacima. Hoću reći nešto drugo, da stvorimo uslove jako moćnih materijala u okviru tkiva kod dece, da tkiva budu jako prokrvljena, da ne bujaju sama od sebe, da dođemo u situaciju da se nivo i oblik segmenata tela do te mere formira na lep, sliven način, da ne dozvoljavate sebi onu opciju da se pomolite Bogu da vam je neko od familije sa Durmitora ili nebitno iz Knina ili iz neke druge pozicije gde se u goštačkoj opciji ljudi rađaju i tako umiru, drugim rečima u jednoj besprekornoj fizionomiji telesnoj. Pa na tu temu, pa valjda mi imamo mnogo ambijenata srpskih u kojima smo praktično opstali 70-ih, 80-ih, 90-ih godina prošlog veka kad smo bili prvaci u rukometu, u košarci, u bilo kom drugom sportu. Bili neko ko je bio visoko prepoznatljiv i po fudbalu, onda da ne pričamo o ovim novim modernim sportovima. Zašto je to važno? Toga više nema, niti u vrhunskom sportu, a sve više su nam prazni sami tereni na kojima praktično nema dece da se organizovano bave nekom aktivnošću. Neko mora da ih okupi, Pa smo, ako se sećate, pričali iz konteksta gojaznosti o biološkoj inertnosti. Ne mora dete biti gojazno da bi bilo biološki inertno. Nažalost, boravak od sati po dva u stolici, naravno zbog učenja, a onda narednih 3 do 4 kroz razne igrice i tome slično stvara visoku inertnost i bez obzira na predispozicije, jer kod mnoge dece su predispozicije da budu jako energični, a fenotip ih do te mere uguši i stvori uslove jedne visoke pasivnosti, vi dođete u situaciju da u jednom trenutku imate bezuslovno različite tipove dece po morfologiji, ekstremno spore, nevoljne da budu odgovarajuće aktivnosti. Povremeno su na školskim časovima fizičkog vaspitanja, što je nonsens, a onda dođemo u situaciju da isti nemaju želju da u jednom trenutku, bez obzira na doduše neke retke oglase za boravak u pojedinim školicama, i odlaze i tamo borave samo zato što im je jako interesantno, samo zato što su umeđu vremenu prepoznali čitav niz efekata kojim su im se umeđu vremenu dogodili, samo zato što vide uslove i neko svetlo za mogućnost bavljenja vrhunskim sportom, sve to ne postoji. I u skladu sa time, vrlo je važno da ovi entuzijasti koje ja znam u Beogradu, a onda i u Srbiji, kojih ima i koji se svim silama mukotrpne bore da to opstane, ne kao neko ko će sutra zbog toga na bilo koji način profitirati od članarine i tome slično, su zapravo ljudi koji takve stvari vole, a rođeni su da to rade i dakle ne moraju to da rade. Oni će to raditi i nadalje, ali je vrlo važno da im se obezbedi neka elementarna potpora da to funkcioniše. Mi smo u predolimpijskoj godini i jako nam je važno da, bez obzira što će doći naredna godina i olimpijada i nadamo se ponovno velikim uspesima. Naravno. I Milice Mandić, očekujemo da će to uraditi i mnogi drugi naši sportisti. Vidjet ćemo, mi se puno trudimo u tom smeru da damo mnogo. Međutim, najviše bi bilo potrebno dati tom takozvanom amaterskom, u žargonu rečeno rekreativnom sportu, koji bi trebao da opstane na nivou mlađeg školskog uzrasta od 1. do 4. razreda, onda naravno unutar starijeg, tu se nešto ponekad i događa na nivou škola, ali individualno, a tek onda obezbediti uslove nečem što je najopasnije, a to je razvoj od te neke 14. do 18. godine, gde praktično najviše su inertna deca. S jedne strane se vezuje za veliku količinu faktografskih znanja koje moraju da savladaju, a da im to nijednog trenutka nije potrebno. Znači tu ta razmena nije izvedena kako valja i mi imamo decu koja se od 14. do 18. godine, neverovatno, ali u najvećoj meri deformišu, nezavisno od još jednog perioda ili perioda puberteta, i vi praktično dolazite u situaciju da neko prilično deformisan polazi na fakultet i vi sa takvim, zbog svih ostalih obaveza, ne možete ga usmeravati adekvatno i ne možete mu u toj starostnoj dobi provocirati želju za bavljenje sportom. I tada je najčešće već kasno. Kad sistem ne postoji, kad država ne može da uradi dovoljno, čini se da roditeljima ne preostaje ništa drugo nego da slušaju i gledaju Predvideti nepredvidivo. Iz mog ugla mnogo je važno nešto drugo. Ja sam pre nekoliko godina rekao da praktično sve je prepušteno ulozi i prepoznavanju pametnih roditelja. Dakle, ne pravim diskriminaciju, a priori tretiram jedan ozbiljan čin, a to je da svaki roditelj beskrajno voli svoje dete. I u kandžama svojih emocija ponekad malo pamet ode po strani i s jedne strane budu želje te koje su glamurozne i prevelike, pa ne budu zajedno na istoj talasnoj liniji sa sposobnostima svoga deteta, dok s druge strane mnogo puta budu kultno vezani za trenerski kadar koji samo u nekoj fazi učini neke pomeraje, posle kojih, umjesto da nastave da budu senzitivne na sve ono što im trener daje, oni a priori to drže kultno, drugim rečima moraju roditelji i da prate ulogu i delovanje trenera sa jedne strane i da obezbede uslove i prate želje i namere svoga deteta, nezavisno od toga da li su oni voljni i željni da ostanu u tom sportu ili žele da ga promene. Jednostavno je onda roditelji pamet u glavu. A vama, profesore, hvala što smo zajedno napravili još jednu emisiju Predvideti Nepredvidivo. Hvala i vama.